Po riječima mjesnog paroha Jereja Ratka Hrvaćanina, osveštanje hrama planirano je 19. septembra, do kada bi se trebali završiti i unutrašnji radovi na postavljanju ikonostasa, odnosno crkvenog namještaja. Ja sam prije svega kao sveštenik naročito zahvalan Gospod Bogu što ovaj hram gradi prije svega vjerujući narod, znači naši parohijani, i to je gotovo od prvog dana tako. Naravno, u ovu gradnju hrama su uključeni i istaknuti privrednici, tako evo voljom i blagodarnost mi dugujemo zaista dobrim ljudima, naravno i gradskoj upravi grada Prijedora, a konkretno evo kada je asfalt u pitanju, niskogradnja Laktaši nam je izašla u susret i izvela ove završne radove, odnosno asfaltiranje našeg dvorišta i pristupnog puta ka hramu. Iako će idućeg mjeseca biti zvanično predata na upotrebu u crkvu Svetog Vasilija Ostroškog u Orlovcima, bogosluženje se obavlja još od 2016. godine. Hrvaćanin sa pohvalom govori o pobožnosti mještana ovog dijela Prijedora, s obzirom na to da nedjeljnim i drugim bogosluženjima prisustvuje veliki broj vjernika. Naša parohija ukupno broji oko 1000 domova. Ona je zaista na taj način sastavljena od vjernih ljudi koji su evo ovdje živjeli i prije ovoga posljednjeg građanskog rata, ali isto tako i od velikog broja onih ljudi koji su izbjegli sa svojih vjekovnih ognjišta, tako da smo se mi svi ovdje ujedinili i sabrali oko ovoga svetoga hrama. Hram je, kao što rekli, pored samog magistralnog puta Prijedor Banja Luka, samim tim mi se trudimo da ga uljepšavamo. On je osvjetljen, tako da evo putnici ga vide i noću, i mogu da kažem kao sveštenik, parohijski sveštenik ovdje u Gornjim Orlovcima, Donjim Orlovcima, Gornjim i Donjim Garevcima, da je hram i izuzetno posjećen. Na inicijativu vjernika gradnja hrama počela je 2009. godine. Godinu dana kasnije osveštani su temelji, a 2011. crkva je pokrivena. Osveštanje zvona obavljeno je 2013. godine, da bi već 2016. postala samostalna parohija.